Ja sam Jozo Miličević, dragovoljac sam Domovinskog rata, ratni sam zapovjednik prve gardijske brigade Tigrova i umirovljeni general Hrvatske vojske. Ponosni sam otac dvije kćerke i isto tako ponosni građanin Republike Hrvatske za koju smo se borili i želim nastaviti dalje boriti se za dobrobit naših građana. Nakon završetka moje profesionalne karijere odlučio sam sva svoja znanja, poznanstva, veze, iskustva staviti i dalje u funkciju razvoja demokratskih odnosa i u funkciju razvoja Republike Hrvatske. Držim da je uključenje u politiku jedan od načina na koji se mogu napraviti velike promjene. I to uključivanje u stranke koje imaju znanje, snagu i sposobnost da mogu nešto napraviti. Dragi građani, ukoliko želite istinske promjene, iziđite na izbore 5.7. i dajte svoj glas listi broj 6 u drugoj izbornoj jedinici, čiji nositelj je gospodin Bandić. Ta lista ima ljude, znanje i sposobnost koji mogu napraviti promjene koje su potrebne ovome društvu.